jer Hrvatska je postala jedna velika čekaonica. Stalno čekamo. Čekamo na zdravstveni pregled godinama. Čekamo na presude sudova desetljećima. Čekamo da dobijemo posao bez stranačke iskaznice. Stalno čekamo da dođe to vrijeme kada ćemo napokon mi biti na redu. Stalno čekamo tu neku bolju zemlju. I čekamo i mnogi su otišli čekajući iz ove zemlje, ali sada mi koji smo ostali kažemo dosta je čekanja. Kažemo da nećemo više čekati u redu gledajući kako zna se tko se gura preko reda. I dragi građani, već za 4 godine, već 2028. godine, ova zemlja može biti zemlja u kojoj svako dijete ima mjesto u vrtiću, u kojoj su škole sretna mjesta, u kojoj svaka mlada obitelj zaista ima krov nad glavom koji si može priuštiti, u kojoj naši penzioneri ne čekaju od prvog do prvog, nego u kojem je prosječna penzija 67% prosječne plaće. To može biti ta zemlja.